jako nam je drago da je toliko ljudi se odaziva pozivu slavljenja života. Divno je vidjeti ove mlade ljude, ove obitelji s djecom, ljude koji u stvarnosti svog života žive ljubav prema nerođenom i rođenoj djeci. U ovoj situaciji u kojoj imamo u Saboru zastupnike koji pozivaju da se usmrćuje nerođenu djecu do poroda, mislim da je Hrvatskoj potreban novi zakonski okvir koji će se temeljiti na znanosti i koji će štititi život čovjeka od začeća do prirodne smrti. Evo, mislim da je vrijeme da to konačno napravimo u Hrvatskoj. Jer život je zakon!